cijelu pjesmu. Što nećemo cijelu pjesmu? Ćemo malo brže. A sad će Jujo. Ćemo malo brže. Što ubrzat? Još brže. Ajde. Ajde se. Tako, to. Nek se čuje ritam. Valjda će se čuti. Viš kako ti ide kad si na filmu, kako ti ide o... Bira. Bira. Glesaš što ti slijedi. Isto staro. Opet. Aha. Nešto je to. Du. Čin. Čin. Znaš što, ajmo se mi lagani pjesma. Dobra piva. Lagani se pjesmama vratiti. Smeši se. Ko zove? Evo. Nešto prvi mislim da je Pregez zove.